Mlekarska škola je jedna od rijetkih u našem kraju koja ima i organske proizvode u svom proizvodnom asortimanu. Da kažemo, ovaj proces započeli smo kao pioniri, jer Mlekarska škola kao edukativna ustanova osjeća jednu veliku, ogromnu odgovornost gdje i kako će se usmjeravati proizvodnje. Mi smatramo da naše težište, s obzirom da ne možemo kvantitetom odgovoriti na konkurenciju koja dolazi iz Europske unije, a iz drugih zemalja koje imaju zaista mnogo veći stočni fond, smatramo da samo kvalitetom i kroz organsku proizvodnju možemo odgovoriti na ovaj zahtjev. Da kažemo, odmah u startu nalaze i poteškoće, raznorazne situacije, jer opet u našem mentalitetu još ne prihvataju rado organske proizvode. Mislim da narod nije dovoljno edukovan da bi shvatio razliku i značaj i ogromnu znači razliku koja postoji između organskog proizvoda i ne mogu reći sintetičkog, ali kemijskog proizvoda, ajde kažemo da ga tako nazovemo. Tako da smatramo da je budućnost i želimo, težimo ka tome da edukujemo i široko potrošačstvo, građanstvo, kako za što kvalitetno i ispravno potrebno je koristiti domaću hranu iz domaće sirovine, domaće proizvode.